Kroz startup inkubator SPOK Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu do sada je prošlo 6 generacija studentskih i znanstvenih startupova. U zadnje dvije generacije čak 30% startupova je preraslo u tvrtke. Naš prijašnji inkubator SPOK ovdje na FER-u, kroz njega je prošlo 6 generacija startupa. Mi smo bili otvoreni za cijelo sveučilište, tako smo tu imali i studenta, istraživača, osim sfera od kud su naravno dolazili dominantno. Imali smo tu i fakultete poput agronomskog, medicine, PBF-a, FKIT-a, agronomije i slične. Tako da nama je u interesu da gradimo ekosustav, u interesu nam je da omogućimo svim studentima, istraživačima i znanstvenicima koji žele raditi komercijalizaciju rezultata znanstvenih istraživanja, koji žele pokrenuti svoje nove ideje, da im pružimo adekvatnu potporu. Do sada je prošlo kroz program 30 timova, preko 125 sudionika, ali ono što smo posebno ponosni je i naša mreža mentora od preko sad već 50 mentora koji su mahom iz uspješnih hrvatskih startupa poput Fotometa, Gideona, Orke, Vospa, Mengrafa i slično. Novi startup program Nukleus nadogradnja je na veoma uspješni program SPOK. Od ove godine SPOK se transformira u Nukleus, odnosno u naš novi program koji sada iz inkubatora prelazi u Deep Tech Venture Builder, gdje je naglasak na suradnji između tri sustava, odnosno između znanstveno-istraživačke zajednice, industrije i startup ekosustava. Mi vidimo naš novi program kao potencijal za rađanje novih ideja, odnosno odgovaranje na potrebe društvene, što industrijske, sa onim tehnologijama i znanjima koje imamo razvijene na fakultetima, a zapravo vanjski svijet nije ni svjestan da te prilike postoje. Do sada je kroz programe prošlo više od 100 sudionika s nekoliko različitih fakulteta sveučilišta u Zagrebu. Misija suvremenih sveučilišta je uz istraživanje i obrazovanje prijenos tehnologije u gospodarstvu. FER je najveći tehnički fakultet u Hrvatskoj, ima veliki broj aktivnih projekata, u ovom trenutku preko 200, od toga preko 60 projekata u programu IRI s hrvatskim poduzećima. Uz hrvatska poduzeća FER vrlo intenzivno surađuje i s vodećim međunarodnim kompanijama. I u toj misiji prijenosa tehnologije u gospodarstvo tražimo načina kako potaknuti i naše studente i naše istraživače da rezultate tih projekata koji se odvijaju na fakultetu razvijaju dalje do gotovih proizvoda ili usluga. Dakle, da pokreću i nova poduzeća. Program Nukleus pokušava u razvoj startupova još više uključiti tehnološke tvrtke. Ono što smo vidjeli kroz POK da nakon te faze od 6 mjeseci u kojima mi radimo s tim znanstvenim timovima, najčešće tu izađu 2 do 3 tima koji imaju jako dobre onda temelje da nastave raditi dalje. Tako da smo do sada razvili 4 deep tech startupa, jedan sa veterinarskog fakulteta, jedan sa FER-a, jedan sa prehrambeno-biotehnološkog i jedan sa agronomije. I oni da se sada žive i rade dalje na tom razvoju, ali smo vidjeli da im je još uvijek potrebna određena pomoć u poslovnom razvoju, razvoju proizvoda, općenito komercijalizaciji i prikupljanju investicija. Iz ovih startup programa sigurno će u budućnosti izrasti još mnogobrojne uspješne hrvatske tvrtke.